Za kraj Kliškog kulturnog ljeta prava poslastica, večeras Doris imate koncert. Svirali ste svugdje po svijetu, svirali ste na prekrasnim mjestima, u velikim arenama, ali ja vjerujem da ovakvi mali, intimni koncerti na ovako posebnim mjestima kao što je Kliška velebna tvrđava ipak je poseban dojem. To svakako. A već slušamo, dakle, o ovom predivnom prostoru dugo, dugo. I naravno, kad god se vraćamo s tih naših dalekih putovanja i tako dalje, gledamo u ovu lijepu tvrđavu. I kako je netko rekao, evo, gledali smo je dugo, evo sad smo i dočekali. Tako da zbilja je kompliment za nas nastupati u ovom posebnom prostoru. Ne samo, naravno, zbog ljepote koja je činjenična, već i zbog samog tog povijesnog značenja, jer uvijek taj moment dodaje ne samo točku na i u smislu našeg nastupa, nego nam daje jednu važnost i vrijednost koja nas obvezuje na nešto posebno. Je li za ovakve koncerte i poseban repertoar ipak je jedno svirati u velikim arenama? Ovo je mjesto koje je puno intimnije i puno bolje i vi sami osjećate interakciju sa publikom. Naravno, i uvijek se naš repertoar prilagođava publici. Naravno da publika i u najintimnijim trenucima želi čuti i nešto poput Sedam mora, Sedam gore ili Željo moja i sličnog repertoara. Međutim, naravno i mi kao dugogodišnji muzičari uvijek preferiramo tako neke nježnije i komornije zvukove. Međutim, evo, kao što ste rekli na samom početku, to je sve uvijek ovisi o publici. Na bini jako dugo pjevate. Što je to što vas gura? Kakva je to ljubav između vas, publike i pjesama koja nikako ne da da stanete i da se umorite? Neodoljivost. Jednostavno neodoljivost. Nešto čemu ne možete odoljeti kad sve ide protiv. I vrućina, i težina, i tlak, i ne znam šta sve ne, i umor, i tako sve to nekako u trenutku kad kreće koncert nestaje. Jednostavno ta energija koju dobijemo svaki put na našim koncertima je nešto što je neodoljivo, nešto što te vuče za još po još. Kliška publika se više puta dokazala, vjerujem da će i vama dati pozitivnu energiju kakvu ona ima, a nadam se da će vas to ponukati da nekada dođete možda i kao posjetitelj. To već jesam i naravno da ću vrlo rado opet doći. Evo, nekako, kao sva se sapletem kad s nekim strahopoštovanjem želim zapravo nešto reći, a to je, privilegija je biti ovdje večeras i evo, neka to bude prvi put u nekom lijepom nizu. Čekaj, nije meni ovo dosta, moram ja čuti samo ljude. Samo ćemo sad ljude čuti. Da vidimo sad, jer ja ne mogu vjerovati koja su to grla. Šta radim ja ovdje uopće? I sve! Mogli malo ja? Sve me volio, tebe, željo moja.
kulturnog ljeta prava poslastica večeras Doris imate koncert. Svirali ste svugdje po svijetu, svirali ste na prekrasnim mjestima, u velikim arenama, ali ja vjerujem da ovakvi mali intimni koncerti na ovakvim posebnim mjestima kao što je Kliška Velebna tvrđava ipak je poseban dojem. To svakako. Već slušamo dakle u ovom predivnom prostoru dugo. I naravno, kad god se vraćamo s tih naših dalekih putovanja i tako dalje, gledamo ovdje. I kako je netko rekao, evo gledali smo je dugo, evo sad smo i dočekali. Tako da zbilja je kompliment za nas nastupati u ovom posebnom prostoru. Ne samo, naravno, zbog ljepote koja je činjenična, već i zbog samo to povijesno značenja, jer uvijek taj moment dodaje ne samo točku na i u smislu našeg nastupa, nego daje jednu važnost i vrijednost koja nas obvezuje na nešto posebno. Jer za ovakve koncert je poseban repertoar, ipak je jedno svirati u velikim arenama, ovo je mjesto koje je puno intimnije i puno bolje i vi sami osjećate interakciju sa publikom. Naravno, uvijek se naš repertoar prilagođava publici. Naravno da publika i u najintimnijim trenucima želi čuti i nešto o sedam mora, sedam gore ili želje moja i sličnog repertoara. Međutim, naravno i mi kao dugogodišnji muzičari uvijek preferiramo tako neke nježnije i komornije zvukove. Međutim, evo, kao što ste rekli, na samom početku, to je sve uvijek ovdje u publici. Jako dugo ste na bini, jako dugo pjevate. Što je to što vas gura? Kakva je to ljubav između vas, publike i pjesama koja nikako ne da da stanete i da se uvolite? Neodoljivost. Jednostavno neodoljivost. Nešto čemu ne možete odoljeti kad sve ide protiv, i vrućina, i težina, i tlak, i ne znam šta sve ne, i umor, i tako sve to nekako u trenutku kad kreće koncert nestaje. Jednostavno ta energija koju dobijemo svaki put na našim koncertima je nešto što je nešto što te uče. Za još po još. Kliška publika se više puta dokazala, vjerujem da će Ivana dati pozitivnu energiju kakvu ona ima, a nadam se da će vas to ponukati da nekad dođete možda i kao posjetitelj. To već jesam i naravno da ću vrlo rado opet doći. Evo, nekako, kao sva se sapletem kad s nekim strahopoštovanjem želim zapravo nešto reći, a to je privilegija je biti ovdje večeras. I evo nek to bude prvi put u nekom lijepom nizu. Hvala vam.